Ništa od sudara sa susjedima. Srbija može biti sretna jer je izbjegla Hrvatsku. Hrvatska u Ligi nacija ide na svoju crnu mačku Portugal, Škote i Poljake. Hrvatska još nikada nije pobijedila Portugal u 7 utakmica, među kojima je remizirala tek jednom, a protiv iste te reprezentacije susrešće se u generalnoj probi pred Euro u Njemačkoj 8.6. u Lisabonu. Hrvatska nogometna reprezentacija igraće u skupini 1 Lige nacija sa selekcijama Portugala, Poljske i Škotske. Odlučio je tako ždrijeb koji se jučer održao u Parizu. Kao što smo rekli, Hrvatska još nikada nije pobijedila Portugal u 7 utakmica, samo je jednom remizirala, a protiv iste te reprezentacije susreće se u prijateljskoj utakmici za Euro 8.6. u Lisabonu. Protiv Poljske smo posljednji put igrali na Europskom prvenstvu 2008. i to nam je jedina službena utakmica protiv ove reprezentacije. Tada smo se susreli u posljednjem kolu grupne faze, a utakmica nije imala neki rezultatski značaj jer smo već ranije pobjedama protiv Austrije i Njemačke izborili plasman sa prvog mjesta. Rezervna postava Bilić Bojsa slavila je 1-0, a pobjednički gol tada je zabio Ivan Klasnić. S Poljacima smo odigrali još 4 prijateljske utakmice, od kojima smo slavili u 2 i u jednoj smo remizirali. I sa Škotima smo igrali 5 puta, ali imamo puno lošija sjećanja. 2 remija u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2002. 1 u prijateljskoj 2008. i 2 poraza u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2014. od kojih je drugi onaj u Glasgowu koštao otkaza tadašnjeg izbornika hrvatske reprezentacije Igora Štimca. U posljednjoj utakmici na Euro 2020. malo smo popravili dojam i pobjedom 3-1 na Hampden Parku izborili osminu finala. Tada smo također igrali posljednju utakmicu skupine koja nam je ovisila o prolasku u drugi krug natjecanja. Nikola Vlašić nas je tada doveo u vodstvo, ali je pred kraj poluvremena McGregor izjednačio. No, u drugom poluvremenu nastupaju Luka Modrić i Ivan Perišić koji su golovima potvrdili pobjedu Hrvatske i prolazak u drugi krug. U četvrtom izdanju UEFA Lige nacija glavna je promjena uvođenje četvrtfinala, pa dalje iz skupine idu 2 prvoplasirane momčadi. Prvo kolo igrat će se od 5. do 7.9.2024. a faza natjecanja po skupinama završava 19.11.2024. godine. Četvrtfinalni dvoboji na rasporedu su od 20. do 25.3.2025. dok je završni turnir na rasporedu od 4. do 8.6.2025. godine. Hrvatska nastup otvara gostovanjem u Portugalu 5.9. a 3 dana poslije 8.9. će ugostiti Poljsku. U 10. mjesecu Vatreni će biti domaćini Škotskoj 12.10. i gostovati u Poljskoj 15.10. a u 11. mjesecu će najprije gostovati u Škotskoj 15.11. te nastup u skupini završiti na domaćem terenu protiv Portugala 18.11. Ovogodišnja Liga nacija vrlo je bitna i zbog kvalifikacija za svjetsko prvenstvo 2026. godine, u kojima će se samo osvajači skupina izboriti za izravan plasman na mundijal u SAD-u, Meksiku i Kanadi. U dodatne kvalifikacije plasirat će se 12 drugoplasiranih te 4 najbolje momčadi iz Lige nacija koje nisu uspjele izboriti nastup kroz kvalifikacije. Naši susjedi Bosna i Hercegovina je jako izvukla tešku skupinu i imaju vrlo male šanse da učine bilo što, ali u nogometu je sve moguće. Naime, njih je zapala skupina sa Nizozemcima, Mađarima i Njemcima. A kako znamo da u BiH reprezentaciji ne cvjetaju baš ruže u zadnje vrijeme, nismo baš previše optimistični glede njihovog nastupa. A naši drugi susjedi, Srbija je izvukla naizgled osrednju skupinu uz izuzetak Španjolske koja je osvojila Ligu nacija upravo u finalu protiv Hrvatske. Ali tu je zamka. U skupini sa Srbijom su također stari znanci, Švicarci, sa kojima nemaju dobra iskustva i što se tiče rezultata, a i znamo svi kako su im uvijek probleme radili naturalizirani Švicarci Čaka i Šačiri. Danska je također neugodan protivnik sa kojom su i puno veće reprezentacije od Srbije imale problema, ali ima jedna dobra stvar za Srbiju, a to je da mogu biti sretni što nisu izvukli Hrvatsku.
Idemo sada za kraj brzo proći sve skupine koje su izvučene. Liga A, skupina 1, naravno Hrvatska, Portugal, Poljska i Škotska. U skupini 2 Lige A imamo Italiju, Belgiju, Francusku i Izrael. U skupini 3 Lige A imamo Nizozemsku, Mađarsku, Njemačku i Bosnu i Hercegovinu. U skupini 4 imamo Španjolsku, Dansku, Švicarsku i Srbiju. U Ligi B, u skupini 1 imamo Češku, Ukrajinu, Albaniju i Gruziju. U skupini 2 Lige B imamo Englesku, Finsku, Irsku i Grčku. U skupini 3 Lige B imamo Austriju, Norvešku, Sloveniju i Kazahstan, dok u skupini 4 Lige B imamo Wales, Island, Crnu Goru i Tursku. Što se tiče Lige C, u skupini 1 imamo Švedsku, Azerbejdžan, Slovačku i Estoniju. U skupini 2 Lige C je Rumunjska, Kosovo, Cipar, Litva ili Gibraltar. I u skupini 3 Lige C imamo Luksemburg, Bugarsku, Sjevernu Irsku i Bjelorusiju. Skupina 4 sastoji se od Armenije, Farskih otoka, Sjeverne Makedonije i Latvije. U Ligi D skupina 1 je Litva ili Gibraltar, San Marino, Liechtenstein. U skupini 2 Lige D je Moldavija, Malta i Andora. Recite mi što vi mislite o skupini koju je izvukla Hrvatska, da li možemo osvojiti skupinu ili biti drugi te tako se plasirati u daljnje natjecanje. Slobodno mi napišite u komentarima i što mislite o skupinama koje su izvukli naši susjedi Bosna i Hercegovina te Srbija. Do sljedećeg videa, pozdrav od dede.